Ja sam Anja, imam 30 godina i prijavila sam se na natječaj Let's Get Fit. Prijavila sam se na ovaj natječaj kada sam vidjela poziv jer želim poboljšati svoje životne navike, želim poraditi na svom zdravlju i želim dobro izgledati ovo ljeto. Općenito nikad nisam išla mršaviti, ali volim vježbati, no treba redovito vježbati da bi se postigli rezultati. Ujutro najčešće jedem žitarice u jogurtu ili pojedem neko pecivo, što evo recimo nije baš prezdravo. Onda nekad za ručak jedem neko povrće ili jedem tjesteninu. Večera zna biti slična ručku. Ali u principu zna doći do preskakanja obroka. Kad je hrana u pitanju, ponekad jedem previše bijelog kruha, šećera, ponekad je tu i čips, tako da evo, to su stvari koje bi vjerojatno trebalo izbaciti. Pa moram priznati da u zadnjih mjesec dana nisam previše vježbala, inače vježbam najčešće do 2 puta tjedno. Moj najveći cilj je oblikovati svoje tijelo, osjećati se dobro u svom tijelu i podići razinu energije. Želim se naučiti hraniti zdravo na duge staze. Tijekom ova 3 mjeseca najteže će mi pasti odlazak u teretanu čak 3 puta tjedno. Najteže će mi se biti odreći čipsa. Pa kao i svaka žena, želim poraditi na stražnici i trbuhu. Moji roditelji i obitelj oduševljeni su ovom idejom, a prijatelji kažu da mi je baš ovo trebalo u ovom trenutku. Ne bojim se da će mi ponestati motivacije. Spremna sam za ovaj izazov. Pratite me i bodrite me!